Urka Stelic prvi put na međunarodnom kampu rukometnih vratara u Omišu. Kako ti se čini projekat, kako si video ove dane u Omišu, kako ti se čini? Pa je, ja se sjećam kad je taj projekat počeo, ja sam tad ko klinac još htio doći, ali se uvijek poklapali termini sa tim juniorskim, mlađim uzrastima, reprezentacijom, nisam mogao nikad doći. Evo, ove godine kad me Mario nazvao, bilo to prvi mjesec, možda i prije, odmah sam rekao doći ću, zato što sam htio vidjeti kako to izgleda i stvarno sam iznenađen. Sve je na vrhunskom nivou i pogotovo kako vidiš toliko djece, kao što sam i ja bio prije par godina, još klinac, ono, koliko vidiš da žele ono, napredovat, naučit nešto novo i mislim da je to jedna vrlo dobra stvar za rukomet. Da, imao si, koliko si imao, 15 godina si imao, točno, da 2011. 15 godina, tako? Tako, 15 godina, taman ono kad hoćeš da učiš, kao što vidim ove klinice sad tu kao žele da uče i baš je predivno ih to vidjeti. Prve godine polaznici su bili Benjamin Burić i Mikael Appelgren, to su najveći imena koje su bila prve godine kao polaznici, kao klinici. Dobro, ništa, kakva je bila sezona za tebe? Pa, počela dobra sezona, naporna, bilo je uspona i padova, na kraju smo uspjeli svoje to peto mjesto sa Gepingenom koji je bio cilj, niko nije očekivao tu, ali imao smo malo sreće što je bio Rijeka, Leven, Mersovim, bili su loši, Gepingen ide u Europu, klub di prelazim, Lemgo i sad čeka taj wildcard iz EHF-a da bi oni možda ušli u Europu. Što se reprezentacije tiče, bila malo loša sezona, Europsko prvenstvo smo odigrali ispod svakog očekivanja. Onda ispali u baražu još od vaših, od Srbije i hvala Bogu će IHF odlučio da ipak idemo na svjetsko. I sad neka nova promjena pa ćemo vidjeti kako će biti to dalje. Ideš u Lemgo, Lemgo je poznat kao klub koji je zatvoren za Balkance. Bićeš praktično prvi. Šta očekuješ? Kjerman dobro radi posao, digao je taj klub, praktično klub koji je bio na ivici ispadanja godinama. Tavorio brzo se digao sa igračkom legendom kluba, bivšim nemačkim reprezentativcem, brzo se uzdigao i evo sad je ponovo u gornjem domu nemačkog rukometa. Kakva su ti očekivanja? Pa kao što si rekao, oni su bili čak i pred pragom da propadne klub, ali su uspjeli to sve riješiti. Trener je, svi poznamo, ne treba gubiti riječ o njemu, mislim, jedan najperspektivniji njemačkih trenera. Sa kojim god igračem sam pričao, kažem mi samo dobre stvari u treneru i u klubu, tako se vrlo radujem i kao što sam vidio, svi koji su došli tamo napravili su korak naprijed u karijeri i iz Lemga sad se vidi da se prodavaju igrači u Barcelonu, West Ham, takve klube, tako da sigurno sam sretan i motiviran da opravdam dobro ime balkanskih rukometaša, da onda još dođe koji za mene u taj klub. Kako si zadovoljan svojom karijerom? Bio si u Zagrebu, 3 godine Gepingena, sada Lemgo, u suštini svako ko preživi, ko ostane u Bundesligi je uspešan, može se reći o, može se govoriti o uspešnoj karijeri, jer to ono što si želeo, jer možda si očekivao više, evo sad si u nekim, ajde kažemo, već izrelim godinama, 26, mislim, jel ide sve svojim tokom, imaš možda i neke veće planovi više, kako gledaš na svoj put? Pa, moje prvo veliko natjecanje s reprezentacijom bila je medalja i uvijek ja gledam uspješnost karijere po reprezentaciji. Meni uvijek bila i uvijek će mi ostati želja olimpijska medalja sa Slovenijom i naravno kad ću jednog dana, ako ću jednog dana to postići, onda ću reći uspješna karijera. Svakako sa klubske strane, bilo mi je predivno u Zagrebu, sad sam došao, onda sam došao u Gepingen, desila se taj korona, onda smo se prošle godine već bili bolji, rezultat ove godine još bolji. Tu je moj kolega s kim sam bio 3 godine, dobro smo se dopunjavali 3 godine. Niko ne očekivao u stvari da ćemo postići taj rezultat, zato što smo bili među najmlađim tandemima u Lizi. Naučio sam puno toga, mislim sad spreman da, kao što se rekao, sam u tim zrelim godinama da sad pokažem i još nešto više. I mislim da će tamo u Lemgu biti malo drugačija obrana i da će mi biti možda i malo lakše što se toga tiče. I kad kažeš zadovoljan, svako uvijek želiš više, ali moraš biti, kad pogledaš sa druge strane, i to je odlično, kao što ste rekao, ostao sam u Bundesligi, uspio sam se nekako dokazati, ali sad moram još pokazati nešto više i nadam se da će mi to uspjeti. Čudna je neka veza ovog Omiša i ovog kampa sa tim Gepingenom, prošt, tu si ti, tu je Redman, tu je budući golman Šego, tako da puno golmana, bivših, sadašnjih, budućih Gepingena. Je, baš tako bilo. Bio je i Primislav Tahirović, pa bio i Vran. Oni baš poštuju balkansku školu golmana, mislim, po cijelom svijetu je poštivana i tako se vidi. Mislim, održava se na tom kampu gdje dolaze djeca, vidiš, iz Skandinavije, svugdje, tako da mislim da
uvijek su bili balkanski golmani poštivani po cijelom svijetu i sad je na nama mlađima da to opravdamo i nastavimo da i nas poštivaju i da nastavimo rad naših prethodnika. Jasno, reci mi, reprezentacija, do te olimpijske medalje, boga mi, morat ćete puno da radite, nešto ne ide u posljednje vreme, kamo je problem? Teško je reći. Meni je reprezentacija uvijek bila sve, bio sam eto od 2011. u mlađim uzrastima, uvijek svako ukupljeno i kad me nešto bolilo, uvijek bi došao, uvijek ću doći. Uvijek mi značila sve i mislim da to nije problem, da smo svi želimo igrati reprezentaciju. Igrački to se ne pokazuje na terenu, sad nisam ja trener da bi znao ili di je problem, nadam se da će se to posložiti, jer mislim da nama takav osnovacija, nam treba samo jedan uspjeh, neki poticaj, onda će biti opet kao što je bilo nakon onaj Rija, oni se počeli dobro igrati, bilo 2017. medalja, onda bila taj neki opet, Slovenija počela živjeti za rukomet, Slovenija uvijek bila rukometna država i sad je na nama da opet napravi neki dobar rezultat, da se opet i djeca počnu upisivati u rukomet i da rukomet dobije na popularnosti, jer sad je, imamo veliku konkurenciju u košarci i odbojci i moramo jednostavno mi koji smo sad tu da opet vratimo rukomet i imaju mjesto. Ništa, želim svu sreću i vidimo se na svjetskom prvenstvu, eto, stigla je specijalna pozivnica, zaslužena potpunosti. Hvala, hvala, vidimo se. Srećno. Hvala.